danas su otvorili pregovore o novom devetom kolektivnom ugovoru za službenike i namještenike u javnim službama. I na tom sastanku, kao što se to i očekivalo, dakle, s jedne strane mi smo morali trasirati taj put koji je pred nama, taj pregovarački put, a s druge strane mi smo se mogli naravno ne dotaći onoga što je u ovom trenutku znamo najaktualnije, a to su naši koeficijenti. Koeficijenti, dakle, zaposlenih u javnim službama. Ono što je najvažnije, dakle, što mogu prenijeti s današnjeg sastanka, to je da ćemo 22. siječnja, barem tako su nam obećali, dakle, s druge strane, da ćemo imati cjelovitu prijedlog, cjelovite uredbe o koeficijentima. Zapravo, kad to dobijemo, kad budemo, dakle, imali taj cjeloviti prijedlog te uredbe o koeficijentima, tada ćemo zapravo kao partneri moći početi stvarno iznositi svoje prijedloge, svoje sugestije, jer ovo do sada to je sve išlo parcijalno i na neki način išlo je pomalo naopakim putem, ali sada kad dobijemo dakle to, onda ćemo stvarno vidjeti svaki od resora kako je prošao i na neki način prema vladi se očitovati sa jasnim zahtjevima. To je dakle po meni najvažnije postignuće današnjeg sastanka, jer sad više ne bi trebalo biti nikakvih, dakle ja se barem nadam, da sad nećemo na nekoj dnevnoj bazi opet se doći tome, evo sad su koeficijenti ovdje ovakvi, prijedlog ovdje onakvi, nego evo imat ćemo dakle taj cjeloviti prijedlog i nakon toga će započeti taj neki period od nekoliko tjedana koji bi onda trebao biti konstruktivan i koji bi na neki način nas trebao dovesti do onih rješenja kojima ćemo biti, ja bih rekao, svi najmanje nezadovoljni. Naime, teško je očekivati tu zadovoljstvo svih, ali isto tako nije nebitno koji će biti stupanj nezadovoljstva. Naime, o tome će sigurno onda ovisiti i eventualne aktivnosti koje će se morati poduzimati. Sve ovo drugo što se čulo na današnjem sastanku, sve ovo drugo je dakle uobičajeno za početak pregovaračkog procesa. Mi ćemo vrlo brzo imati tekst tog prijedlog teksta novog temeljnog kolektivnog ugovora. To su nam obećali dakle sa strane vlade dostaviti. Formirali smo ekspertnu skupinu sa sindikalne strane koja će onda dakle svojim sugestijama pridonijeti kvaliteti toga teksta.